Dobar dan, poštovani gledatelji, pratite Blic vijesti. U tijeku je sjednica Županijske skupštine. Obzirom na ograničeno vrijeme od 1 sata, i to za postavljanje vijećničkih pitanja, Igra Šajn-Kovačević predložila je produljenje aktualnog sata. Na samom početku riječ je bilo o izgradnji brze ceste. Gospodine Županje, dosta se govori u zadnje vrijeme u projektu brze ceste od Dubrovnika do Zračne luke. Naravno da je projekt vrlo bitan, međutim stječe se dojam da neki ljudi nisu zadovoljni, neki naši građani, s tim projektom. I navodi se da bi ona mogla biti štetna za rijeku Dubrovačku. Molim vas, vaš stav o tome. Čini mi se da se podiže prevelika i nepotrebna buka oko najvažnijih investicija u ovoj županiji, oko kojih smo se već odavno odredili, opredijelili i usuglasili, a to je da je prioritet ove županije njeno povezivanje unutar nje i s ostatkom Hrvatske. Odbijen je zahtjev za građevinsku dozvolu za planiranu zgradu na prostoru parkinga stanara Karingtonke. Predstavnici stanara od gradonačelnika još nisu dobili ni odgovor na upite kao ni informacije o mogućem sastanku. Dakle, ovo što je grad objavio, odgovorio medijima, dakle, nisu posebni uvjeti, nisu bili kompatibilni sa projektnom dokumentacijom. Dakle, mi smo to upozoravali kod lokacijske dozvole. Mi smo smatrali da već kada je izdata lokacijska dozvola, tada smo imali lokacijsku dozvolu u rukama, da posebni uvjeti nisu kompatibilni sa tom. Prema tome, ovo nas ništa ne iznenađuje i to ne prejudicira krajnje rješenje. On građevinsku dozvolu investitor može dobiti ako otkloni i kad otkloni te uvjete. Premijer Andrej Plenković je na sjednici Gospodarsko-socijalnog vijeća predstavio novi paket vladinih mjera za ublažavanje inflatornih učinaka i porasta cijena energenata, koji bi trebao vrijediti godinu dana, a težak je 1,7 milijardi eura. Prema najavama premijera Plenkovića, paket mjera pomoći građanima i gospodarstvu, koji bi trebao biti usvojen na sjednici vlade u četvrtak, trebao bi vrijediti godinu dana i bit će sveobuhvatan, snažan i primjeren trenutku. Plenković je nakon sjednice izjavio kako se nastavlja sa ublažavanjem rasta cijena energije. Istaknuo je kako građani mogu biti mirni jer se reguliranje cijena plina nastavlja na godišnjoj razini, a električna energija na 6 mjeseci. Pod istim uvjetima kao do sada, povećava se dječji doplatak, a nastavlja se i sa jednokratnom novčanom pomoći za umirovljenike. Znate što, to će se s vremenom sve uskladiti, ja se nadam. Što je nevolji je dobro, bolje išta, već ništa, ali nama mi umirovljenicima jako teško, vjerujte. Eto, šta vam ima više reći. A od ponoći poskupljuje gorivo. Iako su na svjetskim tržištima cijene nafte prošloga tjedna pale više od 3%, u Hrvatskoj raste cijena goriva. Eurosuper 95 i Eurodizel poskupjeće tako za 2 centa, tako da će nova cijena za oba goriva iznositi 1,40 eura. Poskupjeti bi trebao i plavi dizel, također za 2 centa, što znači da bi litra trebala stajati 90 eurocenti. A svakodnevnica, svakako svakodnevnica. Ne znam što bih rekao, valjda tako cijene diktiraju, odnosno tržište, a nadam se da nas ne osiromašuju namjerno. Nije puno, ali 2 po 2, 2 ovdje, 2 tamo, 10 tu, malo parking, malo ovo i znate i vi, stojite u gradu. Pa znate što, cijene će ići nagore, s obzirom na energetsku situaciju. Problem predstavlja ne radi cijene same, nego radi toga što mi imamo jako niske prihode. Mi imamo cijene, negdje sam pročitala, imamo belgijske cijene, a bugarske plaće, i u tome je problem. A nezaustavljivo rastu i cijene nekretnina. Vlasnici agencija za nekretnine smatraju kako je riječ o ponudi i potražnji koji na tržištu diktiraju cijene, ali isto tako cijene nekretnina nisu imune ni na inflatorne pritiske. No, mislim, ljudi gledaju vijesti, gledaju situaciju općenito u svijetu i onda kad vide da cijene svega rastu, onda naravno dižu i tu cijene svojih nekretnina. Mladi ljudi žele kupiti, ali njima je to jako teško zbog tih visokih cijena, iako trenutno su tu
APN krediti koji su subvencionirani i oni malo pomažu u toj kupnji, a naravno ljudi koji iznajmljivaju žele kupiti još apartmana, da imaju još za iznajmljivati, to je, ja mislim, najveća skupina ljudi. Vrijeme godine kada se aktualizira tema uskrsnica. Koliko će iznositi, tko će ih dobiti i koliko će doprinijeti uskrsnjem stolu? Provjerili smo s gradskim tvrtkama, umirovljenicima i zaposlenim građanima hoće li dobiti svoje uskrsnice. Ja bih volio da mi je neko da, ali nažalost ja je neću dobiti. Ja ću dati ovim mojim radnicima. Ne trebamo sad otkrivati neku toplu vodu. Svaki euro sad više nisu kune, bi dobro došao tim ljudima koji na kraju krajeva sasvaju nekako jedva kraj sa krajem. Bi pomoglo bi dosta. A eno 100 eura. Pa ne znam, za ovu godinu nisam sigurna. Mislim, možda bude neki bonus, ali ne znam još. Nismo se još usuglasili sa šefom, tako da nisam sigurna. Definitivno da, bi mogla pomoći jer sve je nenormalno skupo. Cijene su otišle u nebo, tako da mislim da je to vjerojatno duplo skuplje od lani, tako da mislim da bi to pomoglo dosta, pogotovo familijama i za uskrsni objed i za uskrsnu trpezu, da ona malo bogatije izgleda, tako da bi to sigurno dobro došlo. Oko 40.000 učenika 8. razreda ispitom iz hrvatskog jezika od danas počinje pisati nacionalne ispite koji će se održavati do 31. ožujka iz ukupno 8 predmeta, a rezultate koje im neće utjecati na upis u srednju školu ili na uspjeh općenito dobit će najkasnije krajem svibnja. Ispitivat će se znanje od 5. do 8. razreda, osim iz hrvatskog jezika još i iz matematike, prvog stranog jezika, biologije, fizike, geografije, kemije i povijesti, svakog drugog dana od 9 sati na redovnoj nastavi. Nacionalni ispiti neće se ocjenjivati, niti biti kriterij upisa u srednje škole, neće ulaziti u rubriku ocjena, ali će učenicima postignuti bodovi biti evidentirani kao bilješka. Iz Nacionalnog centra za vanjsko vrednovanje obrazovanja koji je zadužen za provedbu ispita napominju da nisu potrebne nikakve dodatne pripreme, niti ponavljanje gradiva, te traženje starih udžbenika, a posebice nisu potrebne instrukcije jer žele dobiti realnu sliku postignuća koja su proistekla iz redovite, dodatne i dopunske nastave. HPD Snježnica organizirala je tradicionalni uspon povodom Dana žena, 100 žena na Snježnici. Uspon je bio od Kune Konavoske do vrha Svetog Ilija na 1234 metra nadmorske visine. Okupljanje sudionika je počelo u Kuni Konavoskoj, a potom uspon uz pratnju vodiča i HGSS-a. Uspon do vrha laganim hodom traje oko 2 sata. Pri povratku se odvajaju stazom prema dužima gdje su se na livadama družili uz topli grah. Na usponu su sudjelovale žene, ali i muškarci uz opremu i odjeću primjerenu vremenskoj prognozi. Pa evo, bilo nam je vrlo neizvjesno baš radi vremenske prognoze, tako da smo se tek u četvrtak odlučili da će to biti nedjelja i evo, bio je dobar odabred. Što se tiče organizacije, potrebno je stvarno puno sati volonterskog rada, ali evo, naše društvo ima stvarno super ekipu, tako da je sve to prošlo glatko. Do prije par mjeseci učlanio sam se u planinarski klub Subra Herceg Novi i ukazala se, znači, prilike da iđemo u Snježnicu, tako da sa zadovoljstvom da nova iskustva. Inače, boravak u prirodi je ono što me kompletno regenerira i napunje baterije, tako da je ovo drugi put na Snježnicu. Pa iskreno, ovo mi je drugi put da idem uopće na Snježnicu, planinarim povremeno, eventualno odem na Srđ, ne tako često, ali volim, evo iskreno. I ostatak dana pretežno sunčano. Pogledajte vremensku prognozu. Danas pretežno sunčano, prema večeri jače na oblačenje. Vjetar većinom umjereno jugo. Najniža dnevna temperatura zraka do 8, a najviša do 16 stupnjeva Celzijevih. Lapad, Gružmo, Košica, Gorica 17, Župa, Dubrovačka 13, Gruda 14, Cavtat 15 stupnjeva Celzijevih. Korčula, Ston 15, Trsteno, Lastovo, Ploče 17, Mljet 13, Metković 18 stupnjeva Celzijevih. Sutra promjenjivo do pretežno oblačno, puhaće umjereno do jako i olujno jugo. U noći će vjetar okrenuti na umjeren do jak sjeverni.
Najniža jutarnja temperatura zraka od 9 do 12, a najviša dnevna uglavnom do 16 stupnjeva Celzijevih. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja Blic vijesti. Hvala vam na pozornosti. Budite uz naše vijesti od 17.30. Lijep pozdrav!